Kriminalističkim istraživanjem utvrđen je visok stupanj sumnje da je prijavljeni nepripadajuću imovinsku korist od preprodaje droge u prethodnom periodu investirao nekretnine i druge materijalne vrijednosti u svom posjedu kao i posjedu članova svoje obitelji i njemu bliskih osoba, u svezi čega policija u suradnji s nadležnim tijelima nastavlja ovo kriminalističko istraživanje. Osumnjičeni 37-godišnji Zadranin zbog osnovane sumnje da je počinio kazneno djelo neovlaštena proizvodnja i promet drogama jučer je priveden pritvorskom nadzornim policijske uprave Zadarske, a općinskom državnom odvjetništvu u Zadru podnesena je kaznena prijava. Tome svakako treba odati priznanje i ističem s ove razine, dakle imamo zaista jedan moćan, respektabilan tim ljudi, mladih ljudi koji žele, koji hoće i koji su sebe maksimalno ugradili u posao policijskog službenika. I na to moramo biti svi ponosni, ja i Bore uvijek kao rukovoditelji, a kažem i svi naši građani. Jako je bitna ta suradnja sa građanima, a koji obzirom i na ovo kriminalističko istraživanje imamo. Naš glavni saveznik u borbi protiv velikog dijela kažnjivih radnji su naši građani.